Tatice, a ko je stvorio našu planetu? Danas ljudi na ovo pitanje odgovaraju na različite načine, ali očito je da je potrebno bezgranično voljeti svoju kreaciju da bi se stvorilo takvo savršenstvo. Naša zemlja je tako lijepa, ja je toliko volim. Mislim da je svi ljudi na zemlji vole i svi vjeruju da je stvorena samo za njih. Ali znam da ljudi zagađuju rijeke, sijeku šume, nanose bol našoj planeti. Nažalost, ljudi su praktično uništili ekosistem naše zemlje. Ali ne razumijem kako možeš da ubiješ ono što voliš. Da, teško je razumjeti. Činjenica je da nam je onaj koji je stvorio zemlju ostavio pravo da biramo kako ćemo s njom postupiti. Povjerena nam je savršena kreacija, očito su položene velike nade u nas. Ali zašto ljudi izabiru da uništavaju? Za čovjeka, osim vanjskog, ne postoji ništa manje turbulentan unutrašnji svijet. I ovaj svijet je veoma važan. On je taj koji određuje vektor razvoja ljudske civilizacije. Zamisli, svaki dan, svaki minut, u bilo kojoj situaciji je dat izbor koji određuje da li će čovjek stvarati ili uništavati. Ispostavlja se da ako naša planeta umre, to znači da ljudi nastavljaju da donose pogrešan izbor. Izgleda da jest i sami zbog toga stradaju. Ali to je tako jednostavno, postoje samo dvije opcije. Zašto ljudi izabiru da uništavaju? Kad se čovjek ne bavi samo razvojem, slabije i njime upravljaju emocije. Svega tri emocije, strah, pohlepa i zavist, mogu uništiti sav život, uključujući i samog čovjeka. Da li zbog tih emocija postoji rat? Da, nažalost ljudi su zaboravili na osjećaj ljubavi koji je jači od bilo koje emocije i sposoban je stvoriti nevjerojatne svjetove stvaranja. Ljudi su izgubili unutrašnji rat, pa stoga postoji rat u vanjskom svijetu. Ubijamo jedni druge i našu planetu, uništavamo ono malo što smo uspjeli stvoriti. Zemlja kao živi organizam trhti od bola, obrušavajući na nas poplave, potrese i uragane. Hoće nas se riješiti kao parazita? Izgleda da jest. Mislim, to je zasluženo. I što, ništa ne možemo da uradimo. Svi ćemo umrijeti. Prije ili kasnije svi umiru. Sve na ovom svijetu je konačno. Moramo opravdati odgovornost i povjerenje koje nam je ukazano. Da vratimo to što smo dobili u nekadašnju savršenu ljepotu i tada će se izmijeniti na život. Živjet ćemo sretno na ovom svijetu i moći ćemo da se duhovno razvijamo do nevjerojatnih visina. Ali kako to učiniti? Nije li prekasno? Nisu svi ljudi izgubljeni. Ima onih koji su uspjeli da ožive ljubav u sebi, koja je uništila u njima loše emocije. Sada žele pomoći drugima da izmijene i izmijene naš svijet. A njih je mnogo? Da, mnogo. Ali da bi se napravila zaista snažna promjena, moraju učestvovati svi. Ali kako svima reći da postoje takvi ljudi, jer zemlja je tako velika? U naše vrijeme to nije teško. Na internetu se informacije dijele trenutačno, zahvaljujući nevjerojatnoj posvećenosti brižnih ljudi, stvoreno je mnoštvo videa i velikih foruma gdje se otkriva cijela istina o našem društvu i rečeno nam je kako postupiti. Ja stvarno hoću da uspijemo. Mi ćemo sve izmijeniti, zar ne, tata? Naravno, ali vremena je ostalo malo. Djelovati moramo odmah, sad. Pokreni novu stvarnost. Ove jeseni, 12. novembra, na svim društvenim mrežama i na raznim medijskim platformama sa prevođenjem na 150 jezika, glavni projekat čovječanstva, Međunarodni forum, Globalna kriza, naš spas je u jedinstvu. Pridruži se.